savjetovao, neka odgovori na ove pitalice koje mu je postavio potpredsjednik vlade Gutković. Neka ne mijenja teze, jer upravo on taj koji je svojim ponašanjem predvodnik kršenja ne samo Ustava, nego kršenja opće temeljnih načela ustavnog poretka. Ovu političku sabotažu i diverziju parlamentarnih izbora koje je napravio, ne samo što je nanio štetu hrvatskom gospodarstvu, jer je neradni dan srijeda, to se broji u milijunima. Vidjeli ste, HEP izračunao da je to više od 300 milijuna eura štete hrvatskom gospodarstvu zbog neradnog dana. Neka se zapita što je sa djecom koja ne idu u školu taj dan, neka se zapita što je sa svim onim pacijentima koji su bili naručeni na preglede u brojnim našim bolnicama. Dakle, to je jedno štetočinsko ponašanje u financijskom i, recimo to tako, svakodnevno operativnom životu. A s druge strane, Ustavni sud mu je uputio poruku da krši Ustav, ustavno-pravni stručnjaci su mu uputili poruku da krši Ustav, Matica Hrvatska mu je uputila poruku da krši Ustav, čak je i komisija Justicija i Pax Hrvatske biskupske konferencije uputila istovjetnu poruku. Prema tome, mislim da više nema nikoga u Hrvatskoj ko nije svjestan ko je taj maligni element hrvatskog političkog života i društva. To je zasigurno on koji se u bilanci svog mandata ne može osvrnuti ni na što. Dakle, on nema nikakvo ostvarenje, nikakav rezultat. Ima samo sniženu političku kulturu, vulgarnost, primitivizam, osobne uvrede brojnim akterima. Baš gledam kako je to kad ljudi, bilo da ih javno vrijeđa preko medija, koristeći protokolarni dio poluizmišljeni što je odlazi Hrvatskom tijekom kampanje, ili ljudima direktno šalje poruke, samo njih sram i neugodno to pokazivati i govoriti. Dakle, imamo nekoga ko je prekršio sva etička načela, u ovom slučaju i pravna načela, i to će ljudi kazniti. Dakle, ja sam obišao sad cijelu Hrvatsku ne znam koliko puta, nigdje nema te izmišljene katastrofe koju on i njegovi drugari ili jataci, kako god hoćete, jer svi oni koji njega podržavaju, oni krše Ustav. Dakle, moramo tu biti jasni i zato će im hrvatski narod 17. travnja poručiti ovim njegovim jatacima da će ostati u oporbi još 4 godine, a njega ćemo uputiti u put političke irelevantnosti, jer takvo sramoćenje Hrvatske, bilo unutarna, bilo vani, mi još nikad nismo doživjeli. To, nažalost, znaju svi, to znaju i ljudi vani, kolutaju s očima, pitaju se što je ovo. Tako da nećemo dopustiti da nenormalno ponašanje postane nešto što je normalno. Znate, ono, kao što su rekli u zabranjenom pušenju, ma pusti hajvana, vratit će se on kad mu bude čejf. To ne ide. Pravi život, odgovorni, politički, nije zezancija i to neće proći. Kod ljudi to ne prolazi, to su ostalo vidi gdje god očinu.